5. srpnja ove godine u gradu Labinu održani su izbori za članove vijeća 7 labinskih mjesnih odbora u novom mandatu. Krajem srpnja počelo je konstituiranje svih 7 vijeća mjesnih odbora, te je održana formalna sjednica na kojoj su verificirani mandati novih članova vijeća koji su zatim odabrali svoje predsjednike. Mi smo njima već tada krajem srpnja i početkom kolovoza najavili da ćemo se mi jako uskoro i sastati, dakle vijeće mjesnog odbora zajedno sa članovima gradske uprave, zajedno sa nadležnim pročelnicima i gradonačelnikom ili zamjenicima. I tako smo sada već početkom rujna započeli sa takozvanim konzultacijama za izradu proračuna, jer mi već nekoliko godina već u kolovozu započnemo sa nacrtom, sa izradom proračuna za iduću godinu, pa je tako puno dionika zapravo uključeno u cijeli ovaj proces. Početkom rujna započele su konzultacije u mjesnim odborima koji bi u narednom periodu trebali građanima prezentirati sve projekte koji će se realizirati u idućoj proračunskoj godini. Nakon toga u svakom slučaju prijedlog proračuna za 2021. godinu ići će na postupak savjetovanja sa zainteresiranom javnosti u trajanju od 30 dana i mi zaista želimo da nam što veći broj građana upravo u tom postupku vrlo jednostavno online putem jednog laganog i jednostavnog obrasca daje svaki prijedlog, komentar na taj proračun. Želja grada Labina, dodaje Mohorović Čekada, je da se građani, unatoč činjenici da je riječ o dokumentu koji nije jednostavno iščitati, što više uključe u proces kreiranja proračuna. Mi ćemo kao i lanjske godine, lani smo to prvi puta napravili, jednu novu aplikaciju aktivirati. Aplikacija se zove Moj proračun i radi se o tome da je, evo, možda još jednostavnija nego ovo prvo savjetovanje. Građani jednostavno na našoj službenoj web stranici otvore aplikaciju Moj proračun i imaju određeni manevarski prostor za mijenjati prihode, rashode u određenom upravnom odjelu koliko im naravno parametri iz aplikacije dozvoljavaju. Još detalja o donošenju proračuna za grad Labin doznajte u Labinskoj kronici u ponedjeljak u 20 sati i 30 minuta.